Sjeme. Razmatranje na Evanđelje dana za 5. kolovoza 2024. Matej 14, 13 do 21. Autor otac Lorenzo Montecalvo. Često tijekom dana Gospodin kaže tebi i meni: pođi za mnom. Koliko ga puta, nažalost, ne slijedimo ostajući za poreznim pultom? Što Gospodin želi kad nas poziva da ga slijedimo? On želi da idemo kamo on ide i vršimo njegovu božansku volju. Što bi za tebe i mene mogao biti porezni pult? To je mjesto ili situacija u kojoj raste naša sebičnost, naš ponos, naša lijenost, naša pohlepa, naša arogancija, naši hirovi i naša požuda. Ako te Gospodin vidi kako sjediš za pultom ponosa i ne možeš otići moliti oproštenje od svog brata kojeg si uvrijedio, kaže ti: ostavi svoj ponos i pođi sa mnom pomiriti se sa svojim bratom. Ako te Gospodin vidi da sjediš za pultom pohlepe, poziva te govoreći: ustani da idemo i donesemo paket hrane siromasima. Ako te Gospodin vidi kako sjediš za pultom mržnje i razmišljaš o svojoj osveti, poziva te govoreći: ustani i pođi sa mnom da zagrliš i poljubiš svog Judu. Ako te Gospodin vidi kako sjediš za stolom i jedeš i piješ, a da nisi rekao dosta, poziva te govoreći: ustani i pođi sa mnom postiti. Ako te Gospodin vidi kako sjediš za računalom i puniš oči pornografskim slikama, poziva te govoreći: ustani i pođi sa mnom da vidiš i kušaš čistoću srca. Ako te Gospodin vidi kako sjediš za pultom duhovnog ispunjenja, on te poziva govoreći: slijedi me, jer ima još mnogo toga za vidjeti i uživati u duhovnom svijetu. Nemoj se zadovoljiti sjedenjem u podnožju planine. Gospodin samo poziva, ali ne prisiljava. On poštuje našu slobodu. Ali svaki put kad odbijemo njegov poziv, manje smo sretni. Amen. Aleluja.